Nevjerovatno. Trumpove izjave o kriptovalutama i investicijama, tko bi rekao da ćemo ovo doživjeti? Sjećam se kad je Donald Trump kripto nazvao prevarom i tvrdio da mu se to nikako ne sviđa, a danas okreće ploču i najavljuje prihvaćanje kripto donacija za svoju kampanju. Ne samo to, već sada ističe da Amerikanci vole kripto i čak razmatra kako olakšati poslovanje kripto industriji u SAD-u. Ako mene pitate, ovo je pravi politički roller coaster, od žestokog protivnika do zagovornika inovacija, sve u nekoliko godina. Ovo nam samo pokazuje koliko se brzo mijenja svijet tehnologije i koliko su političari spremni prilagoditi retoriku kada vide da ljudi žele promjene i kripto. Na kraju, možda ćemo uskoro imati predsjedničku debatu o blockchainu. Tko zna? Hvala što ste gledali. Za više posjetite naš kanal kriptoentuzijasti.io, a u opisu profila pročitajte cijeli članak. Također, zapratite nas na drugim mrežama za još više sadržaja. Na kraju, možda ćemo uskoro imati predsjedničku debatu o blockchainu. Tko zna? Hvala što ste gledali. Za više posjetite naš kanal kriptoentuzijasti.io, a u opisu profila pročitajte cijeli članak. Također, zapratite nas na drugim mrežama za još više sadržaja.